cosiddetta sintra, questa è una. Maria, non mi senti sana di commento, Maria, di guidare la città di Interesse. Sam, bih htio potvrditi ono što je, kolegica Marija rekla, jer kako ja znam, a Marija je potvrdila, samo 10% mađarskog izvoza je išla preko rijeke, 90% preko željeznica u druge smjerove. Dobro, zašto onda tako velik prosperitet rijeke? Pa i 10% znači nešto. Da, jer rijeka tada doživljava nevjerojatno. Pa to je istina, 10% ipak nešto. Sasvim odnosno u Italiju rapidno pada. Zato što Italija uopće ne izvozi preko rijeke, Italiji rijeka nije potrebna. Tako da ipak taj monarhijski okvir ima neke stimulane se za... Pa ima, ima. A kamo li da su još i Galiciju priključili? kako je Adam istražio od Ugarskog sabora. Dakle, stvarno, ima, samo ipak ako gledamo cjelokupno mađarsko gospodarstvo, onda ipak 90% mađarskog izvoza ne ide preko rijeke, nego preko kopne i putem željeznicama prema Austriji i tako dalje. Kad se govori o mađarskom izvozu, to se misli na izvoz unutar monarhije, u austrijski dio? I u austrijski dio i u inozemstvo. Naglasak, ja mislim, ipak na monarhiju, da... Je, ali ne samo u monarhiju, nego i u druge zemlje. Dakle ide željeznicom, ali ne prema moru. Dobro. Ćemo onda krenuti prema zaključku. Ja sam tu pao inače kao zamjena u moderiranju ove treće sekcije. Ja samo mogu nešto reći kao osoba koja odslušala sva predavanja dok ova prva tri uvodna do zaključnog. I mislim da smo čuli mnogo toga što i do sad nismo čuli u dosadašnjim bilateralnim susretima. Da se pokazuje plodnost ove teme. Naročito za našu hrvatsku stranu i to osobito onda moramo zahvaliti našim kolegama iz Mađarske, jer doista dalje imamo te probleme jezične barijere, pa na ovaj način ipak uspijemo što još bolje u živo i uz mogućnost postavljanja pitanja i vođenja dijaloga, doći do nekih spoznaja koje nam mogu pojasniti određene situacije. Toga se ja nadam da će biti još prigoda, premda sad nam baš ne padne neki jubileji. Mislim da je bilo isto to tako dobro što smo krenuli od ovog ranijeg razdoblja, jer smo nekako već smo iscrpili ovu 1848, tako da ona ove godine skoro da nije bila spominjanja u odnosu na kraj Prvog svjetskog rata, a neobično nam je važno za poznavanje geneze odnosa koje su tekli tijekom cjelokupne nagodbene ere. Evo sad bi ja još i organizator prepustio riječ da nas upozna da li postoji plan, to jest ambicija da se ide na objavljivanje izlaganja s ove konferencije. Već smo vidjeli da ovdje ima doista nekih posve novih saznanja, pa bi bilo to vrlo dobro da možemo objaviti. Evo prije 14 dana u Budimpešti je dogovoreno sa doktorom Fodorom Palom da će se izlaganja s ove konferencije koja će biti 5. prosinca u Budimpešti, objaviti u jednom zborniku koji će biti zajedničko izdanje Instituta za povijest Mađarske akademije i Hrvatskog instituta za povijest i biti će na engleskom jeziku. Vama će kolegica Švoger kao predsjednica organizacijskog odbora vjerojatno vrlo brzo uputiti mailove da kaže do kad je rok za predaju radova. Mi možemo tek, dakle, ove godine je natječaj prošao, dakle, rok će biti, dakle, iduće godine ćemo mi moći se natjecati. Dakle, za sredstva imat ćete dovoljno vremena, a malo i mi koji imamo na izlaganje na dvije konferencije smo tražili da se da više vremena, jer mi pišemo dva rada, a ne jedan. Znači, za razliku od nekih koji pišu jedan, ali u svakom slučaju, dakle, biti će zbornik radova sa svim izlaganjima sa ova dva skupa objavljeni na engleskom jeziku. Sve detalje ćete saznati na vrijeme, tako da možete pristupiti pisanju radova.
Evo, hvala. I sad sam ja došla konačno na svoj, približava se 5 sati, idemo na kavu dolje, a onda možemo se polako uputiti tko želi prema povijesnom muzeju, a tko ne, vidimo se onda u 6:30 u restoranu Vidov San ovdje na Gornjem gradu. U Demetrovoj, jel? Da. U Demetrovoj ulici. Evo, hvala vam još jedanput na dolasku, hvala svima koji su izdržali do kraja. I hvala prevoditeljicama cijeli dan.